Iza nas je festival rajčica pod nazivom Paradise from Paradise. Ovaj pravi ljetni festival je naš način da upravo približimo kvalitetu i ljepotu domaćih rajskih rajčica koje se evo više od 20 godina uzgajaju upravo u Svetoj Nedelji. A ova kvaliteta prepoznata je i među najpoznatijim svjetskim proizvođačima, među 50 najpriznatijih proizvođača sorti cherry, odnosno koktel rajčica u svijetu. Jedino tako treba voljeti, kao što sunce zemlju grije. Jedino tako treba voljeti. Dame i gospodo, bog svima, ja sam Žaža. Znači, guštam najviše ikad na ovom eventu. Osjećam se kao da sam doma, pogledaj kak je predivno. Ja ću se doseliti tu, staviti se negdje neki šatorčić, prespavat ću ako se nećete žaliti. Pjevat ćemo svaki dan. Predivni ste, divni ste i nadam se da se još puno družimo. Mua! To je sarmica. Ne, ovako se stavi. Ovako, sarma. Dojmovi su odlični, škola završila pa feštamo, najbolje do sad. Ovo je predivno, zbilja nemam šta za reći, nikad nisam bila na boljem festivalu. I opet meni je ovdje super. Antone, kako je tebe? Meni je ovdje odlično. Odličan projekt, kao i svake godine pohvala gradu Sveta Nedelja. U cjelokupnoj priči uključila nam se u pripremi gastro ponude braća Nekić, koji su u svojim vrhunskim specijalitetima pridodali cjelokupnoj kvaliteti i manifestacije. Pripremili smo i dječje radionice za djecu koje su bile također besplatne pod nazivom tematske ove godine pod nazivom Bumbargrad. Nalazimo se na Kipišću, na likovno-edukativnoj radionici u sklopu Paradise from Paradise. Ovdje se okupljaju djeca koja prisustvuju bojanju bumbara i malih paradajzaka. Edukativnog je karaktera, čak postoje stripovi za njih, različite varijante razglednica. Bilo je iznimno dobro posjećeno, na radost najmlađih posjetitelja. Cjelokupnu manifestaciju prati jedan poseban dekorativni ugođaj, osobito u večernjim satima uz predivne dekoracije ljetne. Ove godine osmislili smo i tematsku rajsku plažu kao posebnu zonu za odmaranje, uživanje uz odlične koktele, intimno druženje, a isto tako tu je i piknik zona uz gastro ponudu. Naravno, cjelokupnu priču začinili smo i odličnom glazbom koja je upotpunila cjelokupno događanje. Možemo reći dakle da smo iznimno zadovoljni i posjećenošću i drago nam je da smo upravo kroz ovakvu manifestaciju drugi godinu za redom implementirali upravo naše poduzetnike, uključili ih u turističku ponudu. Ja sam Zlatko, drago mi je, Zlatko Belozić. Evo tu u suradnji s braćom Nekić odrađujemo festival posvećen rajčici, svetonedeljskoj rajčici, koju definitivno smatramo i oni i ja da je jedna od daleko od najboljih rajčica koju mi imamo u Hrvatskoj. Da to ne smatramo ne bi bili tu gdje jesmo trenutno, a to i ovi ljudi koji su oko nas mogu potvrditi. Tako da nadam se da idemo u dobrom smjeru. Nadam se da ćemo taj festival, ovo je druga godina, dignuti na neki viši nivo, da bude posjećeniji još više iduće godine. Iskreno nadam se da će biti svi ostali zadovoljni.